Pozdravljam Tomislava Tomaševića, zastupnika u Gradskoj skupštini Grada Zagreba iz platforme Zagreb je naš. Evo, vjerujem da ste i vi pratili konferenciju za novinare premijera Plenkovića i gradonačelnika Bandića. Priprema se poseban zakon, ne zna se procjena ukupne štete. Kako komentirate? Pa teško mi je uopće nazvati ovo konferenciju za medije ako gledam i komentiram nastup Milana Bandića, jer je to bilo zapravo jedna svađa sa cijelom javnosti, svađa sa medijima, on i dalje nastavlja svoj rat, i dalje je prgav, bahat, bezobrazan, ne daje nikakve odgovore na pitanja ni građanima ni novinarima, i ovo je stvarno sad potpuna agonija za cijeli grad i stvarno potpuno se pokazuje nedorasao ovoj situaciji kao gradonačelnik glavnog grada, koji je ovako teškoj krizi i zbog korone, a onda i ekonomske krize koja nas slijedi, a onda i zbog najrazornijeg potresa u zadnjih 140 godina. Znači, cijela njegova gradska administracija i on kao gradonačelnik se pokazuju potpuno nedorasli situaciji da upravljaju ovom krizom. Vi ste i član civilne zaštite, cijeli tjedan ste na terenu. Kakve su posljednje informacije, kakve su vaši dojmovi? Evo, čuli smo malo prije procjenu da od ovih 5000 pregledanih objekata čak 500 će trebati potpuno srušiti. Pa to su preliminarne procjene, zato što će trebati još detaljne analize. Znate da su statičari volonteri, da ih nema dovoljno, da pokušavaju najbrže što mogu ti timovi obilaziti sve zgrade i daju vrlo grube procjene za početak. I trebat će neko vrijeme da uopće to obiđe, ali tu se isto tako vidi koliko sustav ne funkcionira. Čak vidimo da su statičari itekako nezadovoljni sa svojim tretmanom. Nije bilo ni jasna njihova, niti njihov status radne obaveze uopće, budući da izbivaju s posla zbog ovog volonterskog rada za grad Zagreb. I zapravo vidi se da sustav, koliko god, evo, iskreno kao neko ko u skupštini je dosta sam bio zainteresiran za civilnu zaštitu i za nošenje grada Zagreba sa katastrofama i dosta sam govorio o tome u gradskoj skupštini, moram priznati da sam potpuno iznenađen do koje mjere grad Zagreb nije bio spreman djelovati u ovoj krizi. Što vas je najviše iznenadilo? Pa najviše, znači, ove neke stvari kao što je, evo, ta naplata parkiranja koja je, evo, nakon pritiska javnosti konačno maknuta za, čini mi se, 5 gradskih četvrti u gradu Zagrebu, pa do ponašanja plinare gdje se najavljivalo i naplata ponovnog uvođenja plina, pa su isto tako reagirali da se to ipak neće sada raditi, pa do uopće komunikacije. Evo, osobno sam, kao što ste rekli, član civilne zaštite, mobiliziran sam odmah u nedjelju ujutro nakon potresa, međutim, trebalo je 9 sati da uopće ja i bilo koji od kolega iz civilne zaštite dobijemo neki zadatak, dok su za to vrijeme, evo, Bojsi, znači, i neki građani samo inicijativno zapravo selili bebe iz rodilišta. Znači, to je potpuno jednostavno neprihvatljivo za takvu situaciju kada mobilizirate ljude, da onda taj lanac komande zapravo ne funkcionira, da mogu ljudi raditi ono što je potrebno i da ih se rasporedi na teren. Imamo primjer i studentskog doma Cvjetno naselje, gdje su stvari studenata koji nisu bili u sobama pospremljeni u vreće za smeće i sad ih čekaju u teretani da bi se tamo primili građani koji su ostali bez svojih stanova. Je li postalo neko bolje rješenje s obzirom na velik broj zatvorenih hotela? Pa naravno da je. Mi smo odmah u nedjelju, kao Zagreb je naš i kao cijeli klub Lijevog bloka, znači i Radnička fronta i Nova Ljevica i za grad, tražili od gradske uprave da te ljude se smjeste u prazne hotele. Znači, pazite, kada je recimo urušena Kupska, tada su upravo ljudi kojima su urušene bile kuće bili smješteni u hotelu, a nije bila situacija gdje imamo jako puno praznih hotela u ovoj situaciji zbog korone. Međutim, gradska uprava iz samo njima znanih razloga odlučila da ih se smjesti u studentski dom, iz kojeg su onda zapravo na silu iseljeni studenti, odnosno preseljeni na njihove stvari. Mislim da je to epidemiološki isto tako bio dosta veliki rizik i stvarno ne vidim razlog zašto to nije riješeno na ovaj način kako smo i predlagali, da ih se smjesti u hotele koji su, evo, kažem, prazni. Znači, čini mi se da toliko su ljudi sad bijesni, toliko su svi, od posebice oni koji su naravno oštećeni najviše ovim potresom, koji su izgubili domove ili trajno ili privremeno,
potpuno, čini mi se da su prepušteni sami sebi. Ovakve poruke gradonačelnika da, da zapravo si sami krivi što nisu osigurali svoje domove, mislim da su potpuno neprimjerene. Ja bih isto tako volio znati, jedva čekam odgovor na to pitanje, koliko je javnih objekata u vlasništvu grada Zagreba bilo osigurano od potresa. I isto tako me zanima vrlo legitimno pitanje koje je postavljeno na presici, kako to, ako su građani sami krivi što nisu ulagali u svoje objekte, kako to da su urušili isto tako i javni objekti? Ko je za to odgovoran i zašto se onda nije ulagalo od strane grada u javne objekte, nego se novac trošio na gluposti, kojih sami znate koje su sve. I sam sam prije baš dva mjeseca govorio da je spomenik domovini košta više po metru od Pelješkog mosta, da to nisu prioriteti, da se treba ulagati prije svega u komunalnu infrastrukturu, u javne objekte, a ne u nekakve reprezentativne objekte koje se onda još preplate nekoliko puta i da se poslovi dodjeljuju prijateljima, kumovima itd. Znači ovo je potpuno, ljudi su bijesni, osjećaju se izdanima, prepušteni sami sebi, gradonačelnik daje ne daje nikakve smirujuće poruke, nego samo dolijeva ulje na vatru i ja sam uvjeren da sada nije korona, da nije ova karantena na snazi, da bi sada na trgu nastavilo bi se s onim prosvjedima i vjerujem da ne da bi bilo 20.000 ljudi na prosvjedu kojim se traži ostavka Milana Bandića, nego bi bilo 100.000, odnosno više nego za Radio 101. Vidim, dosta kritizirate gradonačelnika Bandića. Kako ocjenjujete njegovu najavu da će ovaj mjesec sebi skinuti 20% plaće i da će svim gradskim službenicima ukinuti uskrsnicu te taj novac preusmjeriti u Fond za pomoć Zagrebu? Ma to je, mislim, kao što znate, to je kap u moru za financijske stvari koje nas čekaju. Mislim da je puno bitnije od toga. Zapravo, nažalost, možemo sad plakati za prolivenim mlijekom koliko je to novca ulupano u krive prioritete i krive projekte. Meni se čini da je grad Zagreb poput jednog milijardera koji je bio milijardera, ali onda je potpuno rasipanjem novca zapravo došao na prosječki štap, a onda je još i slomio nogu i izgubio posao. Pa mu sada prijeti da postane beskućnik. Evo, to je situacija u kojoj smo mi nakon 20 godina vladavine Milana Bandića, jer znamo da je proračun i prije ove ekonomske krize i prije potresa već bio zapravo na konopcima, da tako kažem, a sada ove financijske izdatke koje ćemo trebati imati, prije svega treba zaustaviti sve projekte koji nisu sada prioritetni, napraviti hitno rebalans proračuna, sve što nije ugovoreno, a da nije bitno za komunalnu infrastrukturu zaustaviti, a i oni koji jesu projekti ugovoreni pregovarati sa izvoditeljem radova da se što više smanje, odgode i taj novac preusmjeriti u obnovu grada Zagreba, za što će naravno trebati i novac i države i europskih fondova i donacije i mislim da je isto tako prijedlog strukovnih udruženja dobar, da nam treba treba nam jedna agencija, jedan ured koji će se sljedećih godina baviti obnovom grada Zagreba i treba biti jedan široki nadzor nad time kako se taj novac troši, jer nažalost kad vidimo kako je gradska uprava trošila novac građana u zadnjih 20 godina, naravno da su svi skeptični oko toga kako će se trošiti novac za obnovu Zagreba. Čuli smo gradonačelnika Bandića koji kaže da on ne može biti odgovoran, ali evo, gospodine Tomaševiću, čini se da će uskoro početi konferencija nacionalnog stožera, pa još kratko, dakle, da on ne može biti odgovoran za privatnu imovinu, zašto građani nisu to obnavljali, no što je sa obnovom pročelja? Pokazalo se sad u ovom potresu da je bila prilično nekvalitetna ta obnova pročelja. Čija je to odgovornost? Kao i odobrenje za one razne nadogradnje poput Bogovićeve ulice ili hotela u Palmotićevoj? Ma to je naravno odgovornost prije svega Bandićeva i njegova vladavina se raspala ko kula od karata nakon ovog potresa i ogolilo se sve ono trulo u gradu Zagrebu što se nakupilo u zadnjih 20 godina. Taj projekt fasada je bio prije svega loše dizajniran i zato se građani nisu javili, a i isto tako nije bio ni prezentiran iz perspektive učvršćivanja zapravo konstrukcije, nego je bio prezentiran iz perspektive obnove fasada, odnosno pročelja, što naravno ne bi puno doprinijelo bilo kakvoj sanaciji ili prevenciji štete od potresa. Međutim, ponavljam, on je bio prije svega loše dizajniran i mi smo ga u skupštini u ovom mandatu morali mijenjati jer se ljudi nisu dovoljno javljali jer su morali uložiti milijune kuna u dokumentaciju za nešto što nisu bili ni sigurni da će na kraju uopće biti prikladni da se prijave za taj natječaj. Tako da, znači, odgovornost je prije svega na njemu i nek prestane prebacivati odgovornost na građane, na struku, na medije, na oporbu, neka konačno prihvati
odgovornost koju je sam uzrokovao. Međutim, nema po meni obnove sa ovakvim gradonačelnikom i jednostavno on je očito problem i ne može biti rješenje tih problema. On je procijenio da će trebati 10 godina da se obnovi centar Zagreba. Očekujemo poseban zakon, evo najavljen je dakle da će vlada predložiti poseban zakon, no za sad se ne znaju detalji. Kako bi trebalo pomoći ljudima u obnovi prema vašem mišljenju? Čuli smo dakle da bi grad mogao pomoći samo onima koji imaju 60% oštećenja i to s 5% iznosa obnove. Ne, to je nešto što je sada definirano u zakonu i to je svima jasno i u državi i u gradu da je potpuno neadekvatno šteti od potresa koja je nastala u centru, posebice u Donjem gradu, ali isto tako i Markuševcu i drugim dijelovima grada. Tako da očito će se trebati ići na veći postotak, treba će razmišljati o kriterijima, socijalnim, drugim kriterijima, da li vezano za perspektivu koliko je oštećeno. Tako da tu predstoji jako puno posla u definiranju zakona i modela financiranja, ali ono što sam i rekao, što mislim da je jako bitno, a to je nadzora nad trošenjem sredstava. Mislim da bi bila greška da sada samo zbog brzine krenemo u zaobilaziti javne nabave i direktnim pogodbama opet dodjeljivati taj novac nekakvim kumovima i prijateljima uz lošu kvalitetu radova. Bandić kaže da grad Zagreb mora nadzirati trošenje svih tih sredstava za obnovu grada. Ja se s time ne slažem. Ja mislim da to ne može biti samo u rukama grada Zagreba, zato što neće ni novac doći samo iz proračuna grada Zagreba za obnovu, nego će doći iz države, iz europskih fondova, tako da u najmanju ruku mislim da treba nadzor biti i od države, a ne samo od strane gradske uprave, a posebice mislim da treba biti i od strane gradske skupštine, odnosno svih skupštinskih klubova, mislim da trebaju biti zastupljeni u jednom nadzornom tijelu, zajedno uz strukovna udruženja koje su već ponudila pomoć. Znači, mislim da nam treba široki sada društveni nadzor nad time kako će se taj novac trošiti, jedna rasprava politička oko kriterija na koji način ćemo obnavljati privatne objekte i javne objekte. Imate li vi nekakav prijedlog, dakle, što bi u tom zakonu trebalo biti kad je riječ o obnovi objekata, pa ponajprije ovih privatnih? Jasno da će državne i gradske objekte financirati država i grad. Pa radimo na nekom isto tako prijedlogu koji ćemo naravno komunicirati kada vidimo prijedlog zakona od strane države, a isto tako kad dođe u gradsku skupštinu. Naime, najavljena je izvanredna sjednica gradske skupštine, hitan rebalans proračuna, sigurno će se otpisati komunalna naknada za objekte koji su oštećeni, znači, građanima, a onda ćemo i raspravljati o konkretnom planu. Kažem, mislim da treba uzeti različite kriterije u obzir i krenuti sa sanacijom na način da se da to bude što brže, a opet s druge strane da novac ne završi na krivom mjestu. Hvala vam, gospodine Tomašević. Hvala. Evo počinje sjednica Nacionalnog kriznog stožera, pa se uključujemo uživo.